Da to se ja sebi donio. Ja ću ovo uključiti i staviti tu. Može. Hoće vama biti problem, recimo, kad gospodin bude govorio pre njega staviti, kad bude gospodin Šmegas govorio, da, samo da stavite ispred. Neće, mislim da neće. Neće. Ne, ja neću to će, ja sam ovako. Sjednite, kad se mače. Uzet ćemo još jedno. Evo, micat ćemo. U stvari ćeš ustati, ne? Do. Možemo početi, možda. A ja mislim da vrata vanjska zatvorene su, dobro. Da. Dragi prijatelji, dragi gosti, članovi Matice Hrvatske, najljepše vas pozdravljam i želim vam dobrodošlicu u ovom našem prostoru, u prostoru koji po mnogo čemu ima dodirnih točaka sa Maticom Hrvatskom. Htjela bih vam samo reći nekoliko riječi o ovoj našoj knjižnici. Knjižnica broji oko 24.000 svezaka. Do sada imamo učlanjeno negdje otprilike oko 1.000 članova. Računamo da će do konca godine biti vjerojatno još oko 300 članova najmanje.
To je nešto veći broj nego što smo imali u prošlim godinama. Lani je tih 1200 članova pročitalo ukupno 17.500 knjiga, što je negdje obrta knjiga bio oko 80% ili 14 knjiga po svakom članu. Sav taj posao u knjižnici vodi naša bibliotekarka, profesorica Marija Cindrić, koja nije član Matice Hrvatske, ali po ozbiljnosti kojom radi taj posao, po ljubavi koju pokazuje za knjigu, za hrvatsku riječ, mislim da su je vrata Matice Hrvatske otvorena i da će uskoro i ona postati član. Ja bih htjela reći još, o vas pozdravljam sada kao ravnatelj Centra za kulturu, ali bih htjela reći da od 1990. godine, od vremena kad je Matica Hrvatska po svojem sadržaju, po svojem opredjeljenju za deprovincijalizacijom Hrvatske, za otkrivanjem građanskih elemenata i ovoj našoj provinciji, ta matica na neki način okupirala je mene, da tako kažem, osvojila mene kao i mnoge druge članove koji su se tada uključili. Uzela mi dio srca, mogu reći, ili sam joj dala dio srca. I da zbog toga svega, mislim, jer u tome imaju veliki udjel i članovi koji su bili članovi Matice Hrvatske 1971. godine, svojim radom, svojim osjećajem, pokazivanjem svoje ljubavi prema Matici Hrvatskoj, i ja i njih ovom prilikom posebno pozdravljam. Isto tako pozdravljam i sve one koji su od tada, pa evo do danas, omogućili da Matica Hrvatska u slobodnoj Hrvatskoj državi može realizirati programe koji su do tada se samo sanjali. Moram pozdraviti gospodina gradonačelnika iz jednostavnog razloga što je u uređenju ove naše knjižnice on dao jedan veliki doprinos, jedan veliki angažman. Mislim da će mu to ostati i njemu isto tako kao trajni ponos, a nama kao trag da je to ovo gradsko poglavarstvo napravilo. U ovoj našoj knjižnici rekla sam koliko imamo knjiga, ali nisam nikad brojala, nije niko ni drugi, koliko imamo pisaca predstavljenih. Ali mogu reći da ovdje večeras imamo 6 autora zastupljenih. Imamo zastupljene one autore koje smo iz početka morali nagovarati da pišu, da bi se sad ohrabrili i ne znaju stati. Kao gospođa Maja Vrkljan, to je naša doktorica kući i njezina vrijedna ekipa. Zatim su tu oni koji su se ljutili u nekim momentima dok su stvarali knjige, da bi se na kraju ovjenčali brončanom plaketom Matice Hrvatske, kao što je gospođa Krznarić. Zatim je tu i dopredsjednik Matice Hrvatske koji širi slavu hrvatske riječi diljem Lijepe naše, ali malo izvan. Nećemo mu zamjeriti onaj malo križevački naglasak, on je ipak naš, pa se nadamo da će se sjetiti i Slatine, dopredsjednik Matice Hrvatske, gospodin Stjepan Sučić. Zatim bih htjela pozdraviti isto tako akademika, sveučilišnog profesora, pisca koji, za razliku od mnogih drugih, jednako lijepo i govori kao što i piše, gospodina Nedjeljka Fabrija. I zbog toga smo ga i pozvali da ponovno, eto, u kratkom vremenu dođe ovdje k nama. I na kraju htjela bih pozdraviti i gospodina Viktora Žmegača, sveučilišnog profesora, koji je eto u svojim knjigama osvjetljavao mnoge književne pravce, a nadam se da je u svemu tome ponio i komadić svjetla iz ove svoje rodne Slatine. Hvala. Dakako, sve vas ovdje mlade, koji možda još i niste članovi Matice Hrvatske, ali nadam se da ćete osjetiti duh Matice Hrvatske, njezino opredjeljenje, o čemu sam već govorila, za hrvatsku knjigu, te da ćete se i aktivno, ne samo učlaniti, nego i aktivno učlaniti. I na kraju, dakako, članove predsjedništva Matice Hrvatske, na čelu sa našom predsjednicom, profesoricom Krehula, te se nadam, evo, kad vidimo koliko imamo ovdje vrlih uglednika, da će ovaj večerašnji skup biti praznik hrvatske riječi.
Zahvaljujem gospođi ravnateljici i našoj dopredsjednici. Ja bih rekla da šećer dolazi na kraju, tako je gospodin Žbihać došao na kraju. Meni je neobično drago što mogu večeras ovdje pozdraviti gospodina Žmegača kao predsjednica ogranka Matice Hrvatske u Slatini, Slatinčanina koji je, ja bih rekla, zasigurno najviše Slatinčanin od svih nas ovdje. I mislim da nama ništa drugo ne preostaje nego ono što Maticu veže, a to je knjiga, da nastavimo upravo baviti se knjigom kao što se profesor Žmegač bavi cijeli svoj život i da afirmaciju Matice Hrvatske i afirmaciju Slatine kao jedne gradske urbane sredine u jednom mitteleuropskom, srednjoeuropskom kontekstu upravo možemo večeras ovdje doživjeti uz knjigu Bečka moderna. To je upravo primjer da veliki ljudi možda ponovno dolaze iz malih sredina, ali je zasigurno da se tim sredinama i vraćaju. Ja mislim da gospodin Žmegač zapravo nikad nije ni otišao u pravom smislu riječi iz Slatine, ali događa se eto da u jednom vremenskom, povijesnom kontekstu ponekad ljudi koji najviše nose od svoga grada u sebi, koji mu najviše daju, najmanje se tu negdje izvanjski vidi. I kao što se sad posljednje 4-5 godine dogodilo da veliki poznati svjetski avangardni kompozitor Milko Kelemen u Slatini pokrene uz sigurno podršku grada i svih nas Kelemenove dane jednu internacionalnu manifestaciju glazbenu, tako je sigurno da, ja sam uvjerena u to, da intelektualni i kreativni potencijal Slatine sigurno još nije došao na ono mjesto na koje bi trebao doći. Imam ovdje jednu malu korekciju. Mladi ovdje su članovi Matice Hrvatske, samo još nisu radnici jer nisu bili punoljetni. A sigurna sam da su oni već ona snaga koja dolazi. I još za kraj ovog uvodnog dijela, mi smo predvidjeli večeras, obzirom to je pisalo u obavijestima, da je sutra obljetnica osnutka ogranka, 27. lipnja 1971. na Slatinskom igralištu osnovan je ogranak Matice Hrvatske. Tu je bilo prisutno oko 5000 ljudi. Jedan od vatrenih govornika, tako bar piše u policijskim izvještajima, student Stjepan Sučić, koji je malo poslije toga bio i gradišćanski Hrvat, održao je jedan vatreni govor, pa ja mislim da ćemo ga makar malo večeras čuti. Stjepane, da vas čekamo sad. Poštovani predsjedništvo, dragi članovi Matice Hrvatske, gospodine gradonačelniče, građani grada Slatine, dolaze vam prva pera hrvatske literature, dolazi vam velik čovjek, velik profesor. To je ono što smo željeli kad smo 71. godine osnivali ovdje Maticu Hrvatsku. Onda smo bili svjesni toga da je hrvatski narod u svakoj svojoj školi, u svakom svom domu dostojan najboljeg. Da je dostojan najvećih dijela, velike literature, prave glazbe i da takav, samo takav narod koji radi, narod koji se kultivira, narod koji prijanja uz kulturu, koji se izgrađuje, da takav narod ima budućnost. Da smo onda imali pravo, to su pokazali tisuće ljudi koji su došli pozdraviti Maticu Hrvatsku. To je bio plebiscit za Maticu Hrvatsku, to je bila volja za životom dostojnim čovjeka. Da smo imali potpuno pravo i da ste vi imali potpuno pravo kad ste se ohrabrili i osnažili 90. i 89. godine i pokazali, među prvima obnovili Maticu Hrvatsku, to je također već i vama i svima nama dobro poznata činjenica. Da vaš ogranak jako dobro radi, to smo se više puta uvjerili i predsjednik Bratulić i glavni tajnik Krešimir Mikolčić i akademik Fabrio, potpredsjednik, a evo i naš dragi profesor Žmegač koji je ugledni član Matice Hrvatske i koji je to bio u danima kad je to bilo također vrlo važno.
Pred nama je velika zadaća da njegovo djelo i njegova djela i djela ostalih književnika da hrvatskih, da rasprostremo gdje god je to moguće. Ova Matica Hrvatska koja tako predano radi sigurno će odgovoriti svoje zadaće. Ja bih vam samo htio usput još reći jednu pojedinost. Ja sam ovdje bio apostrofiran kao čovjek koji ima veze sa knjigama nekih ogranaka, pa tako i križevaca, ali također sam, i to s pravom, i to mi je drago, jer je, stvarno sam imao svesrednu pomoć u tome, i to je također knjiga Matice Hrvatske, knjige Matice Hrvatske, ali sam ovih dana dovršio jednu knjižicu o Orahovici, Orahovica u slici i riječi. Ta je knjiga potakla ovdje razgovore sa vašim odličnim članicama, sa gospođom predsjednicom i dopredsjednicom gospođom Šuvak, ideju da se nešto započne pisati i prikupljati građa o Voćinu, a također i o Slatini. Mi smo se Slatinom također bavili u onim kalendarima i svemu onome što vi dobro znate. Meni se posrećilo da sam jučer u jednom antikvarijatu pronašao jedan časopis koji se zove Hrvatski sokol, glasilo Hrvatskog sokolskog saveza. Taj časopis je u svoje vrijeme bio vjerojatno dosadno glasilo koje je bilo prepuno imena i prezimena raznih ljudi i to je bila kronika ovih i onih izvještaja. Što vrijeme više odmiče, taj građa sve zanimljivija. Mi iz toga vidimo da ni Slatina onda nije bila mala sredina, da nije naš svijet, da Hrvatska onda nije bila mala, da je bila prožeta tisućama i tisućama nevjerojatno marljivih i upornih ljudi. Ovo je samo jedan segment hrvatske kulture. To je kultura govorništva, to je kultura sporta na visokoj razini, to je kultura knjige, domoljublja, okupljanja, cvijeća, svečanosti. I ovdje također piše da su u Slatini bile prekrasne svečanosti koje do tada Slatina nije vidjela. Ko su bili ti ljudi koji su nosili taj život? To su bili ljudi koji su se odvažili da u teško vrijeme, vrijeme kad nam se nametao tuđi jezik, kad nas se htjelo iskorijeniti, to su bili ljudi koji su zasnovali jedno takvo društvo u Slatini. Hrvatski sokol u Slatini. 26. godina. Zlatko Lešćan, starosta toga društva, građanin i posjednik. Pa jedan Edo Rauher, pa Franjo Hlavsa, pa Ivan Knajs, pa Josip Cvitković, pa Dragutin Petriševac, Dragutin Lovošević, Adam Pul, Martin Kopić, preskače mnoge, Stjepan Horvat, Franjo Rezler, Stjepan Mahović, doktor Eduard Žmegač, liječnik. Malo prije imao sam čast i priliku to pokazati našem dragom profesoru i večerašnjem govorniku, autoru velike knjige, i on se odmah prisjetio čitavog jednog grozda događaja o kojima će vam on bolje još večeras govoriti. To ovako kao uvod, da je potrebno na svim mogućim područjima njegovati kulturu, njegovati ono najbolje. Ja vam sada predajem najbolje govornike, akademika Fabrija, koji će vas uvesti u veliku temu Bečke moderne, jednog kulturnog pokreta, jedne civilizacije koja je prošla, ali koja je ozračila, koja je ostavila blistave tragove i koju mi trebamo proučiti. Poslije toga govorit će nam naš ugledni autor, a sada, dragi kolega, gospodine potpredsjedniče, izvolite. Gospodine gradonačelniče, gospođo ravnateljice, gospođo predsjednice, dame i gospodo, gospodine potpredsjedniče Matice i na kraju, ali ne na kraju doslovce, dragi doktore, gospodine autore, dragi Slatinjani, ja sam doista sretan što sam večeras ovdje iz dva razloga. Prvo, zato što sam ponovo među vama nakon nedavnog predavanja o europskim okvirima hrvatske književnosti, kada ste me podarili jednako ovako punom dvoranom. I drugo, zato što još jedanput ovim skromnim mojim prilogom mogu iskazati svoje iznimno poštovanje prema autoru ove knjige, mom nešto starijem kolegi, doktoru Viktoru Žmegaču, za koga bi najbolje odgovarala jedna stara imenica koju su naši pisci realizma i prelaza u modernu, Đalski i Nehajev, zvali značajevi. To su ljudi koji u povijesti hrvatskog naroda, eto, su upravo to, značajevi. Mislim da je dr. Žmegač svojim djelom, od kojega jedan dio vidite ovdje izložen na ovoj pokretnoj
ploči pokazuje od kojeg se formata taj značaj nalazi i koliko možemo biti sretni da u našoj sredini, a posebice ovdje, čak u njegovoj rodnoj Slatini, što je divna koincidencija, nalazimo upravo jednog takvog čovjeka. Eto, zbog toga sam sretan. Ali dopustite mi jednu rečenicu koja nije bila planirana, ali na koju me potaknuo moj dragi potpredsjednik profesor Sučić. Govorio je o 71. Čuli smo o njegovoj aktivnosti 71. ovdje. Gospođa predsjednica o tom nešto rekla. Ja ću vam samo jednu rečenicu pridodat, jer nikad dovoljno sjećanja na 71. Nikad dovoljno i ja sam ogorčeni neprijatelj onih koji nijeću našu 71. Ja sam tada bio na Rijeci, još sam bio na Rijeci, ja sam nakon sloma 71. morao pobjeći iz Rijeke, ali neću nikada zaboraviti jedan detalj i to je ta jedna rečenica koju želim ovdje uvodno kazati. Jedan od studenata koji su meni na Rijeci, na moju književnu sekciju dolazili, nažalost, kasnije je on izvršio samoubojstvo, to je bio doktor Biočić, pričao mi je kad su ga uhapsili i odveli u riječki zatvor, u Via Roma, i dan danas tako Riječani zovu Via Roma, rekao mi jedan detalj kojeg ja pamtim, kojeg je vrijedno zapamtiti. Rekao mi je, bacili su me u ćeliju, našao sam se sam u ćeliji, a sekundu nakon toga taj isti milicioner koji me ubacio u ćeliju, otvorio je vrata i šapnuo mi, ne boj se, nisi sam. Eto, to je naša 71. i to je najljepše što smo imali u mladosti i zato sam bio dirnut ovim detaljem kojeg priznajem, nisam znao o 71. prošlosti našeg kolege Sučića. Dame i gospodo, vrijeme da se pozabavimo predmetom koji nas je večeras okupio, a koji se zove Portret jedne kulture ili ti Bečka moderna iz pera tog našeg današnjeg prerijetkog značaja Viktora Žmegača. Vidite, u povijesti duhovnih pokreta samo je jedan pokret kojeg smo osjetili na svojoj koži i kojeg pamtimo. To je upravo Bečka moderna ili ti secesija ili, kako Talijani kažu, stile floreale ili jugendstil, kako kažu Talijani. To je zato što generacija koja danas ima godine profesora Žmegača ili mene, a razlika otprilike nekih 10 godina, još pamti, još živo pamti svoje djedove i bake, koji su rođeni negdje 70. godina prošlog stoljeća, koji su u doba moderne doživjeli svoju mladost, svoje ljubavi, svoje brakove i izrodili djecu koji su naši roditelji. I od njih nam je ostalo sačuvano sve čime se moderna bavila. A moderna je od onih pokreta koja je željela promišljati sve što je služilo čovjeku u svakdanjem životu. Dakle, moderna nije od onih apstraktnih pokreta, nije od onih rušilačkih pokreta, a ja ću svoje predavanje kratko, jer puno atraktivnije će govori dr. Žmegač o staroj Slatini, koji su kao futurizam, i ja ću završiti s futurizmom, koji su bili rušilački pokreti. Ne. Bečka moderna, a mi smo dio Bečka moderna i zato je ova knjiga naša. I zato smo mi tu. Bečka moderna je naša moderna. Bila je pokret koji je sve nastojao prestilizirati onako kako su ti dečki i cure mislili da je najbolje. I zato su naše bake i djedovi imali od ukosnica, od češljeva, od suncobrana, od cipela, od kišobrana, od čarapa, sve uključivo i velike palače i velike trgove što možete vidjeti u svakom našem gradu, jer mi smo Bečka moderna. To je dio Trsta, to je dio Rijeke, to je dio Splita, Osijeka, dakako Zagreba i tako dalje. Eto, to je ono što nas afektivno veže za ovaj pokret.
I kada je doktor Žmegač napisao ovu knjigu, vratio nam je dakle ne nešto što je tamo u dalekom Beču, nego nešto što je duboko u našoj kulturi, duboko u sjećanjima nas koji još pamtimo naše djedove, bake i pogotovo očeve koji su rođeni negdje pod kraj moderne. Eto, to je taj afektivni pristup moderni kojega nema ni jedan drugi pokret, ni prije, ni poslije. No, kad se taj pokret otprilike zbio? Zbio se između 1890. i 1920. Mi ćemo u ovom mom kratkom instruktivnom izlaganju vidjeti da je on polako nastao i da je polako bio razdiran već nekim silnicama koje su nosile jedno novo, nažalost, vrlo zločesto vrijeme. Ali kad se pojavio, to je bio pokret koji je oduševio u tolikoj mjeri da je on danas na povratku svoje popularnosti, svoje kritičke revalorizacije i danas, upravo ovih naših dana, se vraćaju u opticaj njihova djela, njihove ideje, njihova velika ostvarenja. A rekli smo, to su ostvarenja koje su pokrivala kompletan ljudski život od namještaja, pokućstva, arhitekture, slikarstva, glazbe, drame, literature, baleta do primijenjene umjetnosti. Sve je secesija rješavala. Tko ne vjeruje, neka ode u bivšu sveučilišnu našu na Marulićevom trgu, nek uđe unutra i nek vidi kako od svjećnjaka do sjedalica i stolnjaka nad stolovima gdje smo mi studirali kao mladi, sve je promišljeno i sve ima tu neponovljivu boju stila koji se zove secesija. Profesor Žmegač otkriva ključ kojim piše svoju knjigu i on će na strani 118. svoje knjige kazati doslovce i tako treba čitati. Kaže on, pisac nema povlastica u tumačenju vlastitih djela ili književnih tvorenja uopće, ali ima pravo da ga saslušamo kad nam želi priopćiti svoja stvaralačka iskustva. A ako nastupa kao kritičar, a to je slučaj profesora Žmegača, kao poznavatelj književnosti, ja bih dodao i svih drugih umjetnosti što ćemo vidjeti u svojoj knjige, može biti pronicljiv u načelu kao i svaki drugi kritičar. Dakle, znanje, pronicljivost, to je onaj početni impuls koji profesor Žmegač ulazi u to golemo razdoblje, ne toliko po vremenu trajanja, koliko po impulsima duhovnim koji su ga svrstali eto danas, 80 godina kasnije, u onaj pokret koji je in, kojemu se vraćaju i koje, kao što vidite i ovdje, evo, slikari tog razdoblja ponovo doživljavaju kao Gustav Klimt, doživljavaju izdanja, reprodukcije svojih djela, a da se o glazbi jednog Gustava Malera kao najpopularnijeg skladatelja bečke moderne i ne govori. Ali tako u početku nije bilo. Što je to Beč? Vidite, jedan drugi naš značajan književni znanstvenik, dr. Flaker, naš kolega, napisao je nedavno, ne tako davno, studiju o Beču u hrvatskoj književnosti. I pokupio je, pribrao je sve što se o Beču može naći u naših pisaca. Jedna je činjenica začudna. Za razliku od Slovenaca, koji su u Beču vidjeli nešto odiozno, sjetite se sluge Jerneja, njegovog dolaska u Beč, nemogućnosti da dođe do cara, s nama Hrvatima stvar nije takve prirode. Mi jesmo bili u politici protivnici Beča, no to je priča zasebna. Ali u hrvatskoj literaturi Beč ima jedno izuzetno mjesto u kojemu ima i izuzetnih mjesta poštovanja prema toj košnici ljudskih ideja, a jedan cijeli niz ideja i imena spomenut će i profesor Žmegač. Naši ljudi bili su u Beču, studirali su, radili su, ostali su Bečani ili ti Bečlije i ta veza s Bečom traje do danas,
I dok je dr. Flaker sve to popisao na planu knjiženom iz romana, pripovedaka i drama, dr. Žmegač ovdje, kao što smo vidjeli, radi portret jednog grada. Odmah da kažemo kakav je to grad, koliko je to veliki grad, koliko je to brojčano veliki grad po stanovništvu. Pa ćemo ga usporediti s našim Zagrebom. Vidite, 850. Beč ima 300.000. Je li to puno ili malo, ja ne znam. Međutim, 1900. taj grad već ima 2 milijuna. A koliko ima naš Zagreb? 900. Ima 60.000. A koliko ima naš Zagreb na kraju moderne? Samo 15.000 više. 910. otprilike pri kraju moderne, jer prvi svjetski rat je već početak nove priče, Zagreb ima 75.000. Ali uza sve to, Zagreb se po svojim duhovnim potencijalima sjajno nosi sa velikim dvomilijunskim Bečom i ja sam sretan što će profesor Žmegač svoju novu knjigu posvetiti zagrebačkoj moderni. Tako ćemo nakon bečke moderne dobiti našu bečku, zagrebačku, hrvatsku modernu. Kada se taj Beč javlja? Profesor počinje sa općim uvodom, pa ću se ja poslužiti nekolikim rečenicama. Vidite, renesansa vodi putnike u Rim, 17. i 18. stoljeće vode ih u Nizozemsku i Pariz, a tek krajem 18. stoljeća Njemačka i Austrija počinju zanimati putnike, namjernike, zato što su tamo velika sveučilišta i što Europa, nažalost, tek tad otkriva veličinu njemačke misli. I toliko za sam uvod. A sada kažemo da se prvi dio knjige profesora Žmegača sastoji od nečeg što bismo, i što je konačno sam profesor na jednom mjestu nazvao, psihogramom Beča. Koje su to duhovne silnice, jer to je psihogram, psihogram su duhovne silnice, koje uvjetuju ne samo jedan grad, jer svaki grad ne mora imati svoje duhovne silnice, može biti mrtav grad, ali koje su to duhovne silnice koje su baš u Beču stvorile to o čemu mi večeras govorimo i o čemu konačno govori ova knjiga koja nas ovdje okupila. Profesor Žmegač ih je sakupio u 5 pravaca i oni glase ovako. Arhitektura, društveno ponašanje, pitanje Židova, antikolektivizam i pitanje Kavana. Kroz analizu arhitekture, čemu profesor posvećuje pozornost, pratit ćemo u njegovoj knjizi stvaranje Beča kroz jedan arhitektonski pravac koji se zove grekomanija. Riječ kaže da se radi o ugledanju na staru Grčku, to je 18. stoljeće. Zatim veliko nasljeđe klasicizma, zatim muzealne arhitekture i na kraju, evo ga tu, jedan od junaka, Los, arhitekta Los. Profesor će mu posvetiti nekoliko stranica, nekoliko fotografija njegovih projekata vila, bogataških vila, istina Bog u Švicarskoj, ali ništa zato, oni su u duhu bečke moderne, na kojima će se vidjeti što je moderna, konkretno Los, značila u arhitekturi i kako je ona to arhitekturu promišljala. Kad je riječ o društvenom ponašanju, profesor se poslužuje velikim pisem Robertom Muzilom i ja ne bih želio, vrlo teško mi je večeras govoriti zato što sam prije 2 dana objavio u Vjesniku dosta opširan članak o ovoj knjizi i nešto je najstrašnije ponavljati se, to ja znam osobno kao pripovjedač i zato ja ne pišem svake godine novu knjigu, pa se i večeras plašim da ne bih išta ponovio od onog što sam govorio u tom članku, eto prije 48 sati, ali moram kazati da je profesor kao pisac, sad ga gledamo metijerski, sad ga gledamo kako on to radi, po čemu on jest pisac, da profesor znade dotaknuti jednu temu i zatim je spojiti naoko jednom sasvim divergentnom drugom temom, da bi se vidjelo kako ta druga tema zapravo je u povratu, ta prva tema otkrivena u svojem posljedku. Što hoću kazati? Kada se je raspala Austro-Ugarska, Robert Muzil je napisao tekstove gdje je analizirao
tu Austro-Ugarsku. Mi nećemo reći nijedan pridjev ni za ni protiv te države u kojoj smo i mi bili, djelovali, živjeli, stvarali karijere, obitelji i još danas, rekao sam, imamo i čuvamo uspomen. Ali Robert Musil je kritičkim okom gledao tu Austro-Ugarsku i on je otkrio dvojnost. Dvojnost u društvenom ponašanju. Dvojnost koja je s jedne strane bila življenje sna, preplitanje sna i jave. I Bečani su se, to sjajno eksplicira dr. Šmegač, Bečani su se kroz svoj duhovni život zapravo izgubili u nečem pri čemu sami nikad nisu bili do kraja svjesni je li to što žive život ili je to san u kojem oni žive svoj život. I zašto sam to rekao? Zato što je to Žmegač preuzeo iz Muzila, da bi onda u jednom duhovnom velikom luku to isto dokazao na kazalištu Bečke moderne, bilo dramskom, bilo glazbenom, gdje se dogodilo upravo to, da su najveća djela dramska i operna Bečke moderne, doći ćemo nešto kasnije na njih, bila to isto. Pitanje je što mi to zapravo gledamo na pozornici. Je li to san koji znači život ili je to život koji se živi na način sna. I tako je profesor jednu tezu Roberta Musila, jednog 100%-nog autentičnog svjedoka tog vremena, pretvorio u književni dokaz analizirajući te drame koje upravo to isto govore. To je jedan način njegovog pisanja, njegovog metija. Drugi je vrlo zanimljiv, to je kako on majstorski, a to samo ljudi koji puno znaju, ali i koji znaju reći to što znaju, koji nisu dosadni, badavit je biti pametan ako si dosadan. Hvala vam. Hvala vam. Nadam se da se to mene ne tiče. Profesor vam podvali šilo za ognjilo i vi na jedan put doći ćemo na to mjesto, čitate o Schnitzleru i on vam onako to Bože usput kaže kako je Schnitzler jer je otac unutarnjeg monologa. I Bože moj, drugi bi preskočio, otac pa koga šljivi, otac. Međutim ne, profesoru, i to je ta druga oznaka njegovog umetnika, profesor će to iskoristi da umetne, da nam podvali na sjajan način, naravno, cijeli esej o unutarnjem monologu, cijelu povijest, to je znanstvenik, on nije pripovedač ko ja, on je znanstvenik, on vam podvali cijelu priču o povijesti unutarnjeg monologa, koja onda ide, da to odmah sad likvidiramo, da se ne moram više vraćati, koja ide od Desjardinsa, Joycea, Faulknera, Brocha, i vi zapravo usput o Schnitzleru doznate šta je bilo s tim što zaista i ko nije baš literarno vudren, ipak ima uhu, čuje taj pojam, mu nije stran, unutarnji monolog u literaturi, u kazalištu, na filmu. Evo, to su dvije oznake njegovog načina pisanja, neponovljive, krasne, silno edukativne i rečene tako da ga zapravo čitate na dušak. Pitanje Židova. Da ne gubimo vrijeme, ja ću samo pročitati sa 21. stranice profesorove knjige koja su to imena židovska, koja su dala maksimalno duhu ljudskom, a bili su u Beču. Pogledajte. Hugo von Hofmannsthal, po ocu židovskog podrijetla, Artur Schnitzler, sad smo ga spomenuli i još ćemo ga spomenuti, Karl Kraus, spomenut ćemo ga, Stefan Zweig, spomenut ćemo ga, Hermann Broch, Gustav Mahler, Arnold Schönberg, Sigmund Freud, Alfred Adler, Ludwig Wittgenstein i još im pridodaje dvojicu Pražana židovskog podrijetla, Franca Kafku i Franca Werfela. Zapanjujući broj značajeva. Žao mi je. Profesor to zna i ja sam mu to vrlo delikatno rekao, ali mi smo se dogovorili da će u drugom izdanju to biti. Žao mi je da u knjizi nema Alma Mater. Ali će biti u drugom izdanju. To je najčudesnija žena iz kruga Bečke moderne. Žena koja je bila prva supruga Gustava Malera, a nakon toga je bila suprugom Kokoški, Gropiusu i Werfelu.
četiri supruga, četiri svjetska duhovna prvaka je imala, imala pored sebe. Ja se... Ona je kolekcionirala veličine. Ja se čitateljima Vjesnika ispričavam, u tom velikom članku o doktoru Žmegaću potkrala se samo jedna greška, pa je ovaj gropius otiskan kao gropins. Onaj u su shvatili kao n, n i u su slična slova, ispravljam se, molim vas, to je Gropius, veliki arhitekta. Dakle, ta žena, ta Alma Mahler, je prva supruga i u svojoj cvijetu mladosti, ljepote, duhovnog šarma, to je jedan monstrum od žene. Ona je pisala ja silno obožavam tu ženu. Ja to smijem reći, ona je mrtva. Ona je sačuvala uspomene na Gustava Mahlera i zahvaljujući njoj sačuvana intima toga čudesnog čovjeka, tog prvog i najvećeg, ipak dopustite čas Schönbergu i svima koje ćemo na kraju spomenuti, ali veličina je ipak u nekom koji je napisao 9 simfonija u trajanju od sat i pol, to je Gustav Mahler. Ona je sačuvala svjedočenje da je, kada je Gustav Mahler kao Židov morao biti, tičemo se ove točke Židova u psihogramu Beća, da ne mislite da sam ja šenuo pa otišao negdje. Ona svjedoči kako je Gustav Mahler morao preći sa židovstva na kršćanstvo da bi postao ravnateljem dvorske opere u Beću. To je njeno svjedočenje, a iza toga stoji, ali sad u punom smislu riječi, monstrum od žene Kozima Wagnera. Dok je naša Alma bila jedna krhka ženica, Kozima Wagner je zaista bila jedan prsten Nibelunga koji je palio i žegao sve pred sobom, ali je činjenica da će Alma učiniti, čak i kao četvrta supruga velikana, učiniti sve da daleke 42. 43. u Americi na radiju slobodnog svijeta održi niz govora antinacističkih, antihitlerovskih, u kojem će braniti umjetnost svoga muža, koji je kao Židov bio zabranjen u nacističkoj Njemačkoj. Eto, to je taj veliki luk. Ali još ćemo se vratiti na Almu. Antikolektivizam je četvrta točka. Vrlo zanimljivo. Odmah ćemo kazati jednu dvojnost koju dr. Žmegać uočava u tom velikom duhovnom spletu svega i svačega. Doslovce, ne u lošem smislu, ali doslovce svega i svačega, što se tako jednostavno zove Bečka moderna. On je rekao da je Bečka moderna bipolaran pokret. Ajmo, pala mi je ta riječ na pamet. S jedne strane, krajnja opijenost životom, razuzdanost, veselje, vitalizam. A s druge strane, krajnja škrtost u izrazu, krajnji asketizam, krajnje povlačenje u minimalizam, to bi se danas glazbenim rječnikom profesore reklo glazbeni minimalizam, to je ono jedna nota pa dugo ništa pa jedna nota, to je današnji minimalizam. Međutim, ovi dečki, a mi ćemo s njima završiti ovo moje izlaganje, su bili kao von Webern, kao Schönberg, minimalisti, askete, odricanje od svega. Ta dvojnost pratit će Bečku modernu i to čudesno ispletanje tih krajnjih suprotnosti tvori tu čudesnu cjelinu koja se zove Bečka moderna. Ali u njoj jedna je stvar opet začudna. Antikolektivizam. Bečka moderna nije pokret grupe, kao što će biti 10 godina kasnije futuristi. Mi ćemo s njima i završiti. Evo ovdje jedan citat, vidjet ćete na kraju. Strašan citat. Oni nisu kolektivisti. Izuzev slikara i arhitekata. Oni se druže. Ali Bečani, tvorci duhovne moderne, Bečke moderne, izbjegavaju jedni druge. I profesor navodi dva sjajna primjera tog antagonizma i tog prikrivenog. Oni su dovoljno kultivirani da se ne tuku na ulici, naravno, ali izbjegavaju koliko god mogu jedan drugog. Jedan Freud izbjegava Schnitzlera, a ja ću pridodat da jedan Richard Strauss izbjegava Gustava Mahlera. Žive u istom gradu, rade istu stvar, ali pusti me stat, ne želim znati za tebe. Ja nisam Bečanin, ja nisam Bečlija, ja volim Beć. Naravno, ono malo što mi je bilo priušteno,
U Beću sam držao jedan govor, profesor Flaker ga je prevodio kad sam se vratio iz Dubrovnika sa konvoja Libertasa. Istu noć sam iz one strahote razorenog Dubrovnika došao u Beć. Dali su mi auto, ja sam tamo držao govor u Beću, to su moje skromne uspomene na Beć, govorio sam im o nesreći Dubrovnika. Ali pada mi na um još jedna crta koja ne ide u korist Beću. To je mržnja koju je taj veliki Beć, dvorski, operni, simfonijski, kako hoćete, upravo osjeća prema Maleru. I iz tog očaja Maler je napustio Beć, otišao u New York i 1911. zbog tih groznih putovanja brodom, možete misliti 1909. 10. putovat dva put, najmanje dva put godišnji brodom preko oceana, to ga je uništilo i on je zapravo žrtva tog Beća. Ali to su detalji koji čine tu veliku cjelinu o kojoj mi večeras govorimo. Dakle, antikolektivizam. I na kraju kavane. Ne bih ništa o kavanama, jer zaista ne znam ništa o bečkim kavanama, ali se nadam da će u ovoj najavljenoj knjizi profesora Žmegača o zagrebačkoj moderni, zagrebačke kavane u doba moderne, dobiti na jednak način veliko mjesto, jer ako išta pamtimo iz tog razdoblja, onda pamtimo ta velika imena Hrvatska koja su u kavanama Zagreba rješavala sudbinu duhovne Hrvatske. To je prvi dio knjige. Drugi dio knjige bavi se dijagnostikom krize. Ja sam u Vjesniku otvorio zagradu na ovom mjestu, pa ću biti slobodan bar tu jednu rečenicu sam sebe iscitirati, pa sam rekao da, ali kakve krize? I tu je sad cijeli niz, to što sam rekao, cijeli niz imena, tih velikih imena, tih začuđujućih imena koja žive zapravo jedan drugom na ramenu u istom vremenu, što je jedna čudesna pojava. Da li da im posvetimo svima jednaku pozornost? Ne, jer nemamo vremena. Ali, jedan Hermann Bahr, jedan Hugo von Hofmannsthal, jedan Karl Kraus, jedan Arthur Schnitzler, jedan Sigmund Freud, jedan Robert Musil, to su imena na koja nam se koža ježi već pri samom spomenu. A svi su oni u to doba tu, svi nekog vraga čačkaju, svi jedan za drugog znaju, međusobno se kao ne poznaju, a sve zajedno je taj veliki, veliki rezultat koji i dan danas živimo. I još nešto, treća odrednica profesorovog posla. Vidite, ja nisam po struci germanista, ali profesor Žmegač, ja sam jedno 4 puta pročitao ovu knjigu, pa mi dopustite da onda bar kao dobar poznavatelj ove knjige govorim. Profesor Žmegač ima jednu odliku koja će čak i u Njemačkoj, Austriji zazvat nemalu senzaciju kad se ova knjiga pojavi na njemačkom jeziku u prijevodu. Pozorno sam čitao njegovu knjigu. Pozorno. Ja moram paziti što govorim pred profesorom. On je otkrio samim Bečanima, ajmo to svesti samo na Beći ako se radi o velikom dijelu Europe. On je samim Bečanima otkrio tekstove kojih oni sami nisu svjesni. Bilo da je riječ o pripovetkama, bilo da je riječ o programatskim člancima, bilo da je riječ o člancima kao takvim. I 4-5 naslova na koje se poziva profesor Žmegač apsolutna su novost i za same Bečane. U tom smislu je senzacionalno recimo otkriće nekih tekstova Hermana Bahra ili recimo Karla Krausa ili Ludviga Wittgensteina. Ja bih samo jedan primjer uzeo, na vrijeme ide i moram poštovati vaše strpljenje. Vidite, ne može se ni za jedan umjetnički čin točno kazati on počinje u četvrtak u 5 sati i 17 minuta. Medicina, svaka joj čast. Medicina do danas, do večeras, evo 21 sat je, nije riješila jedno osnovno pitanje. Kako nastaje ljudska misao? Mi to ne znamo. Otprilike negdje bauljaju, nešto se zna, ali kako nastaje ljudska misao? To medicina do danas ne zna. Prema tome, kako je nastala ta bečka moderna?
Kako se ona formirala u to što ona jest, to je stvar nagađanja velikih istraživanja kao što je ovo profesorovo. Ali molim vas, tu ima jedan tekst kojega je otkrio profesor Žmegać, ja ću se samo na njemu zadržati kao na jednom od tih noviteta. On je iz daleke 895. Iz 895. koji govori, to je tekst Hermana Bara koji brani jednu sliku slikara von Hofmana, na kojoj je slici ta njemački slikar drveće naslikao crvenom bojom. Pazite tu intrigantnu naoko sitnicu. Ima jedan slikar koji se usudi 895. vratite to u vrijeme, nacrta drveće crvenom bojom. A svi znamo da je drveće zeleno. Ne. I sad što se događa? Slikar je to napravio, Hermann Bahr piše o tome članak, brani, i sad profesor ne bi bio profesor, kad ne bi, i ja to ne bi sad sam vama govorio, kad ne bi izvukao poantu, i sad što? To isto što je Hermann Bahr napisao 895. u obranu crvenog drveća, prava na crveno drveće, ima 1920. jedan sasvim drugi čovjek, veliko je to razdoblje, to je 30 godina kasnije, koji se zove, evo sad ćemo mu reći ime, koji se zove, profesor mi neće šapnuti jer nisam na ispitu, Kurt Pintus, molim vas, 920. taj čovjek piše, kad je već sve vrag odnio, piše gotovo isto što je pisao 30 godina prije Hermann Bahr i nacrtao gospodin von Hofmann. Ja ću tu rečenicu pročitat, to je već 920. Pogledajte taj veliki luk kojeg zatvara profesor Žmegać. Nova umjetnost ne želi biti realistična, jer težnja joj je prevladati sve što je slučajno ili determinirano kao u zbilji. No nije joj stalo ni do stilizacije koja vodi ornamentu, a ne vodi u bitnost. Ljudski duh spoznaje da njegova tvorbenost mora biti antinaturalistična. Iako je Bečka moderna iole protiv ičega, onda je ona protiv naturalizma. I zato ta obrana crvenog drveća od 895. do 920. čak nakon katastrofe koja se zove Prvi svjetski rat. To su ti veliki lukovi koje, kad budete čitali knjigu, naićete naić i onda ćete se znaditi kako ljudska misao zapravo je jedno čudo kojem se samo možete čuditi, ali koje teško da će iko od nas moći raspoznati. Po profesoru Žmegaću, ključni tekst cjelokupne Bečke moderne, jedan tekst za koji ja priznajem, nisam nikada čuo dok nisam čitao ovu knjigu. To je tekst Huga von Hofmannsthala, to je pismo Lorda Chandosa, koje je toliko kapitalno da možemo već sad kazati da navješćuje kompletnu duhovnu zgradu Nietzscheovu. Nemamo vremena da se bavimo tim tekstom, ali vam hoću reći da je to, po mišljenju od Kažmera, temeljni programatski tekst Huga von Hofmannsthala, onoga koga mi najviše pamtimo po svezi sa Richardom Straussom i posebice s Kavalirom s ružom. On je taj koji napisao stihove. Sigmund Freud. Ništa neću reći o Sigmundu Freudu, jer sigurno ima među vama ljudi koji znaju više o Freudu nego ja. Ali ću izvući da je, ponovit ću naime, da se Freud račva u knjizi doktora Žmegaća na odslik dvaju velikana. Jednog Grillparzera, koji će, ako se ne varam, 50 godina prije, tako je, dobro sam zapamtio, koji će 50 godina prije Freuda upozoriti na psihoanalizu i na Sigmund i na Schnitzlera, koji hoda istim ulicama, ali ga Freud izbjegava. Jedino će mu pred kraj života, ako sam dobro zapamtio, čestitati rođendan i priznat da ga je pratio i čitao, ali tek škrto. Koji Sigmund Freud 900. u pripovijeci Leitant Gustl uvodi taj, o čemu sam prije govorio, prvi put unutarnji monolog. Kada dr. Žmegač citira prvi značajni tekst Sigmunda Freuda, ja bih bio toliko slobodan da vam kažem kako i Freud je jedna od tih institucija duhovnih
u Bečkoj moderni, kako Freud ulazi odmah sa jednom kompletnom vizijom onog što on hoće. I molim vas lijepo, kaže dr. Žmegač, svoju prvu veliku raspravu započinje Freud klasičnim citatom iz Vergilijeve Eneide, latinskim sam učio pa ću biti slobodan pročitat, njemački se ne bi usudio, stih glasi Flectere si nequeus superos a heronta movebo. Potrudio sam se naći Klajčev prijevod ove rečenice da bismo vidjeli kako i Freud na planu psihoanalize u toj velikoj zgradi Bečke moderne ulazi sa jasnom spoznajom šta on to hoće. Molim vas, ovaj stih u prijevodu Bratoljuba Klajića na hrvatski glasi ovako. Zatajili nebo, podzemne ću sile potaći. A što je drugo cijela psihoanaliza nego te podzemne sile i sve strahote koje se onda otvaraju u tim podzemnim silama. Robert Musil, Karl Kraus, Ludwig Wittgenstein, veliko poglavlje o kazalištu, igre iluzijom i glumište svijeta i nešto što profesor Žmegač kao sjajan predavač, puno bolji od mene, ne zaboravlja i to ja nastojim svojim studentima prenijeti. Kada govori o Schnitzelu i Hofamstalu, o njihovim dramama, mi ćemo i samo spomenuti. Schnitzler, zeleni kakadu, k velikom harlekinu, glasovito kolo. Hugo von Hofmannsthal, Jedermann, Weltheater, Kavalir s ružom. Onda on radi jednu genijalnu stvar. Jednu genijalnu stvar zbog koje smo mi kao gimnazijalci Riječke gimnazije bili gotovo tjerani iz škole. On čini jednu divnu stvar. On priča sadržaj tih dijela. Ja se sjećam, moja generacija, ne znam da li ovdje ima mojih vršnjaka, neka profesorica se zvala Ljerka Premužić, bila je radila repetitori hrvatske književnosti. To su bili sadržaji književnih dijela. I mi smo na Riječkoj gimnaziji, glasovito Riječkoj gimnaziji, bili gotovo tučeni nogom u tur ukoliko bi se kod nas pronašao taj njen repetitori. A to je bilo toliko značajno da bi danas, kad bih ja imao taj repetitori, trebalo bi ga objaviti. Nemamo vremena više da bismo čitali velike opsežne knjige, ali jedno krasno ispričan sadržaj sa izvučenim citatima može nam spasiti i đake i nas i sve nas koje vrijeme mrvi. Profesor Žmegač je toga svjestan, on se ne stidi, on se ne plaši unijeti i ove glavna dijela prepričati. Ja mu sad ko čitati kažem hvala, jer kako bismo inače doznali sadržaj zelenog kakadua. A to je kapitalna drama što se vidi iz njegovog teksta. Hvala mu na jednoj gesti koja je tipično profesorska u onom najboljem smislu te riječi. Velikog poglavlja o slikarstvu i tu ćemo sad privodeći stvar kraju kazati da nam se tu sad počinje otvarati svijet u kojem i mi stupamo. Tu je slikar Šile, a to je onaj slikar. Upravo sam sinoć noćas čitao još jedanput dijelove povratka Filipa Latinovića, to je onaj slikar koji se nalazi u Krležinom povratku Filipa Latinovića. Pa kad se uzme Bar, pa kad se uzme naš Matoš, pa kad se uzme ovaj Šile i naš Krleža, onda se vidi to zajedništvo svijeta koji je bio jedan od do. Mislim, od sjevera do juga. Preskočit ćemo cijelo to područje. Istaknut ćemo Krležu kao najcitiranije Hrvata u ovoj knjizi. S nestrpljenjem čekamo Zagrebačku modernu. I završit ćemo sa glazbom za koju dr. Žmegač s pravom tvrdi da je kruna ne samo grada Beča u povijesti, nego i kruna Bečke moderne. O Maleru sam nešto rekao. Možda bi, kažem, trebalo na kraju reći kako su i Strauss i Mahler, bez obzira na njihove, zapravo na Straussore spram Mahlera, Mahler je volio Straussa, Strauss nije njega volio. Bez obzira na njihovu međusobnu, trebalo bi reći jedan detalj, a to je da je taj veliki Mahler ušao na sasvim mala vrata u hrvatsku javnost. Ušao je na tako mala vrata da je to divno prepričati. Kada je sve završio, kad ga je vrag u 50. i ne znam koje trećoj godini odnio, ostavio je za sebe 9 nezavršenu 10. simfoniju
tada se prvi puta njegovo ime pojavilo u Zagrebu. Nekrolog, dakle u povodu smrti, napisao je Krešimir Benić, otac današnjeg dirigenta Vladimira Benića. Vladimir Benić i ja bili smo, on puno stariji od mene, ali smo kolege u Riječkom kazalištu. I u tom Riječkom kazalištu, evo opet jedna asocijacija, znate, došao mi je, ja sam bio 6 godina dramaturg tog kazališta, došao je jedan veliki tršćanski redatelj, sramota je to što ću ispričati, iznenadio se da imamo kazalište na Rijeci, a on živi 40 minuta od Rijeke. I on je došao unutra, a ja znam talijanski, i ja sam mu rekao, on je rekao, imate sjajno kazalište, iznenađen, kao ono došao negdje u Tunguzi. A tu sam ga dočekao, ni ne znajući za knjigu profesora Žmekača. Rekao sam mu, da, a vidite ono gore, vidite one freske oko velikog lustera, onda je on gledao. E, znate čije su to freske, dragi? Gustava Klimta. Nije mogao vjerovati. Freske Gustava Klimta su u Riječkom kazalištu. I dan danas. Molim? Idemo vidjeti. Možete, kad god uđete. Završit ćemo sa tim asketskim duhom moderne, jer smo došli do posljednje godine koja je poanta profesora Žmegača, a usudio bi se reći, sudeći po onom, u što me uvjerio profesor Žmegača, to je divno kad vas pisac u nešto uvjeri, onda ga volite, da je ta 910. godina presudna. Zaista je presudna, jer će se u srcu tog i takvog kompleksnog i komplementarnog i disparatnog, sve možete nabrojati, sve stane pod istu kapu, Beća, naći i taj Maler koji 911. umire i Strauss koji će živjeti toliko dugo da, tako reći, nedavno dođe u Zagreb, negdje 50. godina, toliko će ga nadživjeti, ali će se pojaviti otpor na to što su radili i Maler cijeli život i Schönberg do prekida, do rezolutnog prekida sa neoromantizmom. To je taj asketizam, to svođenje glazbe na najnužnije, samo na ono bez čega se zaista ne može. To je takva glazba koju zaista i profesor Žmegač i ja, koji se često nalazimo na koncertima, ruku na srce, ne poželimo baš previše slušati. To su von Webern, Schönberg, 910. komadi svedeni na krajnju škrtost izraza koji više ne koketiraju sa vremenom, ne koketiraju sa publikom, ne koketiraju sa ičim što je samo par godina prije bilo u golemom orkestru jednog Malera od 120-130 ljudi prožeto na 90-120 minuta simfonije. Kolosalna, recimo, 8. simfonija traži 1000 izvodilaca, 1000 gospoda, 1000 ljudi izvodi 8. Malerovu. A ovi dečki napravili su, dakle, u samom srcu moderne 910. napravili su tako drastičan rez da su taj kompletni orkestar od 120 ljudi i 120 minuta velike glazbe sveli na nešto što se jedva čuje, što neko pimpla, govorim slikovito za one koji ne znaju što su von Webern. U tom trenutku, gospodo, završava knjiga profesora Žmegača, ali se nama koji znamo šta je dalje bilo nakon njenog završetka, ukazuje jedna stravična slika. 910. je godina u kojoj postoji i drugi pokret. Postoji futurizam. I molim vas, kad naš dragi Bećanin dođe na prozor svoje kućice, nakon što je odslušao jedan Lendler i otvori prozor i pogleda prema jugu i pogleda prema Veneciji, zgrozit će se. Taj svijet ove knjige više ne postoji. 27. travnja
1910. Četvorica velikana futurističkog pokreta, Marinetti, imena su vam jako dobro poznata, Boccioni, Carrà i Russolo, to su sve povijesne imena, potpisat će u Veneciji tekst s kojim ću ja završiti. On glasi: odričemo se Venecije kao grada stranaca, tržišta krivotvorenih starina, magneta snobizma i univerzalne gluposti, nakićene kupelji bjelosvjetskih milosnica i kloake maksime zastarjelih nazora. Zapalit ćemo gondole, te kretenske naslonače za luljanje i do neba podići ćemo moćne geometrijske metalne mostove u srcu Venecije. I sad rečenica zbog kojeg ja ovo čitam. Hoćemo pripraviti stvaranje industrijske i vojničke Venecije što može vladati Jadranskim morem, velikim talijanskim jezerom. Citat završen. 27. travnja 1910. Odatle do Prvog svjetskog rata, do ulaska Italije 1915. u rat i do krvave drame Danuncija na Krku, Rijeci i u Istri prestoji jako malo. O tome dr. Šmegač ne govori, ali to je svijet koji sa ovim više nema ništa. Hvala. Dopustite da vam bez mnogo cifranja kažem, dragi Slatinčanke i dragi Slatinčani, jer mi smo lancmani u neku ruku. Star lancman, sad ću vam odmah reći kako je to sa godinama, sa kronologijom, jer među vama su ipak pretežno mlađe ljude. Ja ću nešto reći o Slatini kakvu vi vjerojatno ne poznajete, bar ne iz neposredne iskustva. Prvo da vam kažem što mi se motalo po glavi, slušajući lijepe pozdravne govore, slušajući kolegu Fabrija. Sve je to bilo divno, ali ljudski mozak je kadar obavljati nekoliko uloga, nekoliko funkcija u isti mahu. Prema tome, ja nisam bio samo ovdje, slušajući pažljivo. Ja sam bio negdje drugi. Bio sam, naime, prostorno ovdje, ali vremenski sam bio daleko od ovog trenutka. Bio sam negdje u Staroj Slatini. Napustio sam Slatinu prije točno 55 godina. Nikad se više u Slatinu nisam vratio. Ne računam kratke boravke, prolazeći autom na sat, dva, to ne računam. Dakle, u Slatinu se više nisam vratio. Bio sam tada točno 15 godina. Sad sam u 70. godini, dakle, prošlo je 55 godina. Međutim, nameće se rečenica koja je protuslovna. Ja ću reći, u Slatinu više nisam navraćao, a u isti mah mogu reći, ja sam u Slatini svaki dan. Doslovno svaki dan. Da razrešim to protuslovlje, citirat ću autora koga možda poznajete, jednog francuskog pisca sa početka našeg stoljeća. Marcel Proust je u svojoj svom velikom romanu, koji se sastoji zapravo od 7 romana, dakle u velikom ciklusu, romanesknom u potrazi za izgubljenim vremenom, je izrekao misao koja je duboka istina. Naime, misao da zbilja postoji tek onda kad više ne postoji. Prava zbilja je u našoj svijesti koja bilježi i konzervira prošlost. A ono što doživljavamo trenutno, to je film koji ide vrlo brzo, zaokupljeni smo dnevnim brigama, zapravo i ne znamo točno u kojem svijetu živimo. A tek kad prođu godine, mlađi među vama će se uvjeriti u to, kad prođu godine i kad možemo pogledati unatrag 40, 50 i više godina, onda
saznajemo da ono što smo nekoć doživjeli, što više ne postoji, čak često materijalno više ne postoje, kuće koje su srušene, koje više ne postoje, ljudi koji su umrli, koji su pokopani, nema ih više. Ali u našoj svijesti, u ovom slučaju u mojoj svijesti, oni žive i dalje. I to što sam doživio u djetinjstvu, to je u meni, u mom sjećanju, mnogo svježije od onoga što sam doživio jučer ili prekjučer. Dakle, ta Slatina u kojoj sam proveo sretno djetinjstvo, otac mi je bio liječnik ovdje, ne jedini liječnik. Slatina je bila mala, manja, vjerovatno, ne znam točno koliko Slatina ima stanovnika, 10.000. Dakle, tada možda 4.000 do 5.000, bilo je nekoliko liječnika. Sretno djetinjstvo i, kažem, slušajući te lijepe riječi, nalazio sam se u isti mah. U školi, ovdje u blizini, sanjkao sam se iznad škole, tamo prema groblju. Onda bio sam u vinogradu sa djedom. Kupali smo se na bajeru, ne znam da li bajer još postoji. Postoje. Dakle, sve to ipak još tu. Samo su drugi ljudi, ali neki jesu, evo. Kolega iz gimnazije je još tu i gleda me, ja gledam njega i drago nam je što smo se sreli. Kao što mi je neobično drago što sam sad s vama. Govori se o tome, često to čitamo u novinama, da idemo u Europu. To je točno kada je podloga razmišljanja politički standard. Ali se isto tako često čuje ona rečenica, pa mi ne moramo ići u Europu, mi smo već odavno u njoj. I to mogu potvrditi. Uzimajući primjere iz osobne iskustva. Što znači Europa? A to je u vezi sa mojom knjigom. Mi smo svi bili, ja još u svom djetinjstvu, a dio moga djetinjstva su moji roditelji, dio djetinjstva su baka i djed, koji su živjeli još i u 19. stoljeću i bili su suvremenici Bečke moderne. Nešto od toga duha, kolega Fabre to već spomenuo, počeo je da su obiteljima, u kućama, u stanovima naših predaka, da se nalaze predmeti, uporabni predmete iz onoga vremena. Međutim, i cijela kultura onog vremena bila ovdje nazočna. Da uzmem samo nekoliko primjera. 50 km od Slatine prema Osijeku je grad koji svi dobro poznajete, Našice. U Našicama je živjela ne stalno, ali povremeno je živjela i radila, skladala Dora Pejače. Ona je dio te Europe. Važan autor moje knjige je bečki kritičar, dramatičar, feljtonist Karl Kraus. Ona je intenzivno drugovala sa Karlom Krausom. Idemo prema Slatini sada. Na putu od Našica prema Slatini je mjesto u kojem sam proveo onda ne više djetinjstvo sam proživio u Slatini. Ali one dane gimnazijske i studentske, navraćajući iz Zagreba u to mjesto, iz Osijeka i iz Zagreba. U Osijeku sam pohađao gimnaziju, u Zagrebu sveučilišne studije. To je Đurđenovac. U Đurđenovcu se do 45. se nalazila u društvenom domu tadašnje našičke tvrtke, pilane i tvornice, se nalazila, i to malo tko znade, se nalazila jedna od najvrijednijih biblioteka njemačkih knjiga u Hrvatskoj, sasvim sigurno. Tamo su činovnici bili mahom Njemci, odnosno Židovi, koji su govorili njemački, pridošlice iz Beča, iz drugih gradova. I oni su rado čitali i nabavljalo se ne bilo što, nego samo vrijedne knjige. Tako da sam ja onda, kad sam počeo studirati germanistiku u Zagrebu,
počeo je čitati te knjige iz te domaće knjižnice. Uvjerio sam se to da sve što je trebalo čitati za studij iz 19. i 20. stoljeća, sve se to nalazilo u Đurđenovcu. Kad čovjek putuje vlakom, vidi izvana, znate što vidi, je li Belišće, Đurđenovac, vidi pilane, vidi one tvornička postrojenja, prije su bile one male lokomotive, šumski vlakovi i tako dalje. Nitko neće pomisliti da se u tom mjestu nalazi tako vrijedna biblioteka. Eto, Beč, ali ne samo Beč, nego isto tako i München i Berlin, a bile su knjige i na drugim jezicima, na francuskom, na engleskom. Evropa je bila u Đurđenovcu. I na posljedku, najvažnije, slat. U biblioteci mojih roditelja i moga djeda nalazile su se knjige koje su se meni urezale, naravno, u pamćenje. Posebno, to su bili klasici njemačke književnosti od Goethea do 20. stoljeća, do Thomasa Manna. Jedan od najčuvenijih romana Thomasa Manna, oni glasoviti Buddenbrookovi, su se nalazili u toj biblioteci. Ja sam tad kao 13-godišnjak, 14-godišnjak, počeo sam ići u gimnaziju, sam imao tu knjigu u rukama, lagao bih kad bih rekao da sam je čitao, čitao sam je te kasnije, ne bi je vjerojatno tada ni razumio, ali ona je bila u Slatini. Evo, tu, ne znam, 300 metara od ove divne zgrade u kojoj se sada nalazimo. I što se tiče Evrope, Evropa nije samo prošlost, Evropa je i današnjica. Jer ova biblioteka bi isto tako mogla stajati i u, odnosno nalaziti se u bilo kojem evropskom gradu. Oprostite, jučer sam pio previše hladne vode. Ne, radije ne. Hvala. Tako da sam promukao, imam malo problema sa glasnicama. Eto, to je ono ozračje koje je također ušlo u knjigu. Knjiga nema životopisni karakter, autor knjige autora ne spominje, nego govori o fenomenima prošlosti, ali sva ta moja iskustva iz prošlosti su utkana u tu knjigu. Zapravo tu knjigu pišem jako dugo, mogao bih reći 40 godina. Prvo u obliku članaka, a onda sam, ono što sam publicirao, sam još jedan put podvrgao reviziji i ustanovio da neću objaviti zbirku članaka, nego ću napisati novu knjigu. I onda sam sjeo, to je zapravo narudžba Matice Hrvatske, narudžba, ponovit ću to što sam rekao prilikom promocije, jedne od promocija knjige u Zagrebu neki dan. Prva dama hrvatskog nakladništva, to je urednica u Matici Hrvatskoj, Jelena Hekman. Ona je tu knjigu poželjela, naručila u neku ruku, eto, tako sam je napisao. Ali ona se nadovezuje i tematski i metodološki na knjigu koju ovdje vidite. Knjiga koja je objavljena prije 10 godina, a sada u prošle godine u drugom izdanju. To je Duh impresionizma i secesije. Ovo je knjiga o Beču, a ono je knjiga o, neću reći o Zagrebu, knjigu o Zagrebu tek treba napisati, ali knjiga o hrvatskoj književnosti, o hrvatskoj moderni, koju ne možemo zamisliti, ili bar neke segmente ne možemo zamisliti bez Beča. Eto, tako se stvari pletu i tako onda ponekad i nađu neko razrješenje. I sad vam još želim reći, vrijeme je odmaklo. Kolega Fabrio je knjigu tako dobro i tako obilato predstavio da gotovo nije više potrebno vraćati se njoj. Međutim, nešto ipak želim reći. Jer kolega Fabrio je idealan čitatelj. Ali on ne zna neke stvari koje zna da sam autor. Koji ponekad u predgovoru ili u pogovoru nešto kaže o svojim namjerama.
Ja sam zaista i rekao nešto u predgovoru o svojim namjerama, ali sad ću to reći malo drukčije. Što me zapravo potaklo da napišem upravo tu knjigu? Tri su motiva. Sasvim kratko, nemojte se bojati da će tri motiva sad zaokupiti vašu pažnju ili morat zaokupiti vašu pozornost još pola sata, to će trajati sve brzo, to će biti brzo i bezbolno, 5 do 10 minuta, ali ipak, idemo redom. Beč je poseban fenomen. Malo je gradova u Europi koji imaju takvu strukturu i takvu povijest kao Beč. Postoje zapravo samo jedan grad koji se može usporediti sa Bečom i koji je u ono vrijeme, oko 1900. godine, bio drugi svjetski grad, odnosno mogli bismo reći druga metropola Europe. Beč je bila metropola Srednje Europe, a u mnogo čemu je metropola cijeloga svijeta. Jer bitne stvari iz Beča su onda otišle u druge evropske zemlje, u Ameriku, u Japan, svagdje to možete naći. Spomenut ću još te pojave. Poseban je Beč po tome što je bio središte imperija, a mi smo bili dio toga imperija, Habsburške monarhije, ali je bio apsolutno središte. Ako usporedite Austro-Ugarsku sa njemački dio Austro-Ugarske, sa Njemačkom, onda ćete utvrditi vrlo zanimljivu činjenicu. Beč je apsolutno središte kao što je Pariz u Francuskoj apsolutno središte. Sve što se u francuskoj povijesti, u kulturnoj povijesti zbivalo u posljednjih 1000 godina, se već može reći, to se zbivalo u Parizu. Sve drugo je bila, možda je Marseille donekle iznimka, ali sve drugo su Parižlije sami smatrali manje više crnom provincijom. Sličan položaj ima i Beč u njemačkom dijelu Austro-Ugarske monarhije. Naravno, Budimpešta je posebno poglavlje, ali u njemačkom dijelu monarhije je Beč jedini grad koji zbilja kulturno zrači. Bilo je naravno, Salzburg je bio važan kao rodni grad Mozarta. Graz je igrao određenu ulogu kao sveučilišni grad. Neki su naši ljudi studirali u Grazu, da spomenem samo dva imena. Vladimir Nazor je studirao prirodne znanosti u Grazu. Ivo Andrić, koji je tada bio hrvatski književnik, da se razumijemo, je studirao filologiju u Grazu. Ali je još mnogo više primjera onih naših studenata koji su studirali u Beču. Beč je bio središte koje je privlačio sve, magnetski upravo privlačio sve što je bilo kulturno vrijedno ili što je bilo željno kultura iz svih dijelova Austro-Ugarske monarhije. Želio sam, dakle, portretirati grad koji je po svojoj snazi i po svoje, može se reći, po svojoj centralnosti, ta riječ ne postoji, ja ju sad kujem u ovom momentu jer mi je potrebna, po tom svom posebnom karakteru je vrijedan kulturno-povijesne rasprave. Ja dakako nisam jedini autor koji je pisao o Beču, postoji i u nas, to vidite tamo, prijevod knjige američkog kolege Šorskea, koja je srodna naravno po osnovnim metodološkim orijentacijama moje knjige, ali on govori o drugim stvarima. Prema tome te dvije knjige treba čitati komplementarno. Mene je, dakle, Beč interesirao upravo kao grad koji je grad suprotnosti. I time prelazim na drugi motiv. Želio sam svojom knjigom razbiti određenu stereotipnu predodžbu o Beču. Ta stereotipna predodžba da je Beč grad
u kojem se čovjek može dobro zabavljati, koji ima neobično razvijenu hedonističku kulturu, to je kolega Fabrio već citirao iz moje knjige. Hedonistička kultura, to je uživalačka kultura. U Beču, to je danas tako, to je bilo prije 100 i 200 i prije 500 godina, tako o tome postoje svjedočanstva. To je grad u kojem možete savršeno jesti, u kojem se možete zabaviti i zabavljati. Grad u kojem postoje u kavanama, postoje, ne znam, stotine vrste torti, kolača i razne vrste kave. To je grad, dakle, koji mami jeli svojom estetskom kulturom u temeljnom smislu riječi. Jer grčka riječ estetički zapravo znači, izvedena iz glagola koji znači osjetiti. To je čutilna kultura. Estetska kultura je zapravo čutilna kultura. Tek kasnije, od 18. stoljeća do danas, je riječ estetički i estetika je poprimila posebno značenje, ono značenje koje danas rabimo. Dakle, sve što je u vezi sa ljepotom. Ali i Beč je grad estetički grad i onom izvornom smislu riječi. Dakle, grad sa neobično razvijenom, mora se reći rafiniranom, čutilnom kulturu. Ali Beč je grad neobičnih suprotnosti. I ako ga doživljavamo, ako danas je moderna riječ percipirati, ako ga percipiramo samo onako kao što ga percipiraju turisti koji dođu u grad i onda se zadrže, to sam doživio već nekoliko puta, dolaze Španjolci, Italijani, Francuzi, Amerikanci u prvom redu. I prvo je sjesti u autobus i otići u centar Beča, gdje je jedna od najčuvenijih i od najstarijih kavana. To je kavana Demel, onda naravno je li svi ti turisti iz autobusa navale u kavanu, uživaju u kavi i u kolačima. Dakle, oni percipiraju estetsku kulturu Beča u grčkom, u izvornom smislu riječi. Ali postoji sasvim druga kultura Beča. Kolega Fabri je spomenuo taj pojam, već oba pojma je spomenuo. Hedonistička kultura Beča i asketska kultura Beča. Beč je, naročito oko 900. ne samo više grad te uživalačke kulture, a na području umjetnosti ne samo grad glazbe. Mnogi ljudi danas percipiraju Beč kao grad glazbe i to nije pogrešno, naprotiv, to je jako točno. Jer bečka glazba, austrijska glazba i njemačka glazba je od 18. stoljeća do danas apsolutno vodeća glazba u svijetu. I ne samo na stvaralačkoj razini, nego i na reproduktivnoj razini. Znate da je Bečka filharmonija po sudu poznavatelja stvari najbolji orkestar na svijetu. Relativno malena zemlja danas sa neobično razvijenom kulturom. Ali grad koji je dao i ljude, duhovne ličnosti, koji su se upravo borili protiv te uživalačke kulture. Spomenut ću samo dva fenomena, ili tri, vidjet ćemo. Arhitektura, koja je već spomenuta, samo ću nešto dodati. Danas se opet, danas, kad kažem danas, to je recimo 20-30 godina unazad. Danas se opet gradi drukčije. Ali od 1920. otprilike do 1970. otprilike, tu ste svi, odnosno tu smo svi mi već suvremenici toga, gradilo se onako kao što je to Evropi, u prvom redu srednjoj Evropi, nametnuo, mora se reći, nametnu u metaforičkom smislu riječi, naravno, bečki arhitekt Adolf Loos. I u tom njegovom konceptu arhitekture, u njegovom shvaćanju arhitekture, se očituje upravo ta asketska crta. Beč je oko 900. isto tako kao i Pariz, i Barcelona, i Rim dijelom,
To su gradovi koji su prebogati onom florealnom kulturom secesionističkom, koja doduše, koja se bitno udaljuje od historističkog načina gradnje, dakle nema više pseudogotike, nema više pseudorenesanse, nego se provodi jedan novi, ali vrlo bogati, razrađeni ornamentalni stil. I sad dolazi arhitekt Los koji kaže, kad čovjek gradi, onda ne smije graditi izvana prema unutra, nego iznutra prema van. Prema tome, nije važno što se vidi sa ulice. Nisu važne fasade, nego je važna funkcionalnost zgrade. A fasada može biti bez ikakva, ne samo da može biti, nego mora biti bez ikakva ukrasa. Jedan vrlo duhovit esej tog arhitekta Adolfa Losa se zove Ornament i zločin. Naravno, tu se on našalio, zločin ne treba shvatiti doslovno, ali kaže otprilike ovo. Ako čovjek troši novac za nešto što ne podliježe misli funkcionalnosti, onda troši novac u zalud i to je neka vrsta zločina. Cijela Europa je pošla za Losom. Poznate velika imena evropske arhitekture, Le Corbusier u Francuskoj, na primjer, nešto poslije Losa, ali i Francuzi su znali pohitati u Beč i naručivati planove za svoje zgrade u bečkog arhitekta Losa. To je dakle ta moderna funkcionalistička arhitektura koja ne želi reprezentirati, nego koja želi biti svrhovita, funkcionalno u smislu svrhovita, s obzirom na elementarne ljudske potrebe. Zračne, svjetle prostorije, sve vrlo jednostavno, pregledno, bez onog balasta na koje se i onako hvata samo prašina. To je to moderno, asketsko gledanje na život kroz medije arhitekture koji dolazi iz Beča. Druga paralela bismo mogli reći, jer Los u jednom drugom svom eseju, ranijem eseju, koji je kolega Fabre upozorio na to, nije citirao taj esej, ali jedan drugi, koji je nepoznat čak i u velikim antologijama, njemačkim i austrijskim antologijama, taj tekst se vrlo rijetko javlja, gotovo je nepoznat. Los piše 895. godine. Mi se nalazimo u gradu koji podsjeća na Potemkinova sela. Znate što su Potemkinova sela? Lažni privid, fasada iza koje se ništa ne nalazi. Kaže, kad prolazite glavnim ulicama Beča, to je primjer te arhitekture koja podsjeća zapravo na ona Potemkinova sela iz anegdote o ruskoj carici iz 18. Katarine iz 18. stoljeća. Potemkinova sela u tom smislu što je ono što se vidi sa ulice, ono što prolaznik vidi, to je sve jako lijepo i to ga impresionira. Ali kad uđe u zgrade, onda vide da je zapravo sve ostalo vani. A u stanovima nema, prema našim današnjim normama, nema najosnovnijih stvari. Ako čitate jednu od najboljih knjiga Štefana Cvajga, Štefan Cvajg je kod nas prevođen, vrlo popularan pisac, nije bio uvijek sretne ruke, ima i slabih knjiga, ali jedna knjiga koju vam zaista mogu preporučiti, je njegova posljednja knjiga, koja se zove Die Welt von gestern, dakle jučerašnji svijet. To je njegova autobiografija. U tom svom životopisu on opisuje svoju mladost u Beču i upozorava na činjenice koje danas teško shvaćamo. Da i najkrupniji bogataši u svojim stanovima, koji su bili tako kičani izvana, nisu imali najelementarnije higijenske potrebe. S našeg gledešta. Nisu imali kupaonica. Protiv toga je ustao Los i rekao,
treba taj privid, taj lažni privid, treba gledati rentgenskim očima i vidjeti siromaštvo iza tih sjajnih fasada. I sada sam pokušao povući paralelu, to je u prvom, odnosno u drugom poglavlju knjige koja se zove upravo Fasade i lažni privid, pokušao sam povući paralelu između arhitekture i jednog područja ljudske djelatnosti koju čovjek nikada ne dovodi u vezu sa arhitekturom. A to je psihologija, odnosno psihijatrija. Jer Sigmund Freud je bio psihijatar. 1900. godine, točno na pragu novoga stoljeća, 20. stoljeća, koje upravo sada završava, dakle, riječ je o stvarima koje su se zbivale prije stotinu godina, Sigmund Freud je objavio knjigu koja je uskoro obišla svijet. Zove se u originalu Die Traumdeutung, dakle, tumačenje snova. Tumačenje snova, dakako, nema nikakve veze sa sanjaricama. On ne kaže tako, ako sanjate, šta ja znam, odžačara, onda će vam se nešto posrećiti, ili ako vidite, šta ja znam, kravu na pašnjaku koja maše repom, vidite u snu, jeli, onda ćete prvom prilikom dobiti na kartama ili tako nešto. Ne, nego tumačenje snova je ozbiljan znanstveni pokušaj da se analizira jedna specifična ljudska djelatnost. Ljudska djelatnost ne u tvorbenom smislu riječi, nego ona ljudska djelatnost koja nas na neki način zaokupljuje vrlo često i mi je aktiviramo, ili ona se, bolje reći, ne smijemo reći mi aktiviramo, nego ona se aktivira u nama bez nazočnosti naše svijesti, a to su naši snovi. Freud polazi od teze, i to je temeljna teza psihoanalize, koja je, ponavljam, obišla svijet, ne samo u obliku te prve Freudove knjige. Freud je poslije napisao još nekoliko knjiga, ali obišla i kao zamisao i kao psihoanalitička teorija s jedne strane i kao psihoanalitička praksa, dakle kao terapija liječenja duševnih bolesnika. To je bilo apsolutno novo, to je jedna od velikih inovacija Beča. Želim samo na tim primjerima, ima ih mnogo, na tim primjerima želim prikazati kako je Beč bio inovativan u ono vrijeme. Dakle, ne samo kolači i kava, nego i moderna arhitektura i psihoanaliza koja polazi od osnovne teze da se u ljudskoj duši nalaze stvari koje se često očituju na indirektan način, dakle ne otvoreno. Komunicirajući, razgovarajući s drugim ljudima, mi ne znamo točno što se u čovjeku s kim razgovaramo zbiva ponekad. Ali to je banalnost. To zna svatko. Jer čovjek može lagati, čovjek može šutjeti, ne kaže nam ono što bismo rado od njega saznali. Ali Freudova teza postaje interesantna u onom momentu u kojem on kaže, ne radi se samo o problemima komunikacije, nego se radi o tome da ljudi ne znaju, da ljudi sami ne znaju što se u njima nalazi. I da se ono što je često potisnuto, jer neki životni fenomeni su za nas tako neugodni, da smo skloni da ih potisnemo. Ne samo da ne želimo o njima govoriti u javnosti, pa čak ni među prijateljima, nego čak ni sami sebi ne priznajemo da nosimo u sebi nešto što nas tereti. Freud kaže, to je sudbina svakog čovjeka, ali takozvani normalan čovjek te svoje potisnute probleme nekako kompenzira i nema teških, težih ili težih briga s njima. Ali postoje osjetljivi ljudi koji to ne umiju, tako da ih to tišti, onda dolazi do neurotičkih pojava. Psihoanalitičar će postupiti
u interesu svoga pacijenta ako intenzivnom komunikacijom, i to posebno strukturiranom komunikacijom, sa pacijentom pokuša iz pacijenta izvući ono što pacijent sam sebi ne želi priznati. I u onom momentu kad su stvari onda izrečene, kad su verbalizirane i kad su postale normalni dio ljudske svijesti, onda su vrata, tako reći, otvorena i kroz ta vrata možemo izaći skup sa svojim problemima na čistač i ti problemi nas više neće tištiti. Može se dakle zaista povući paralela između arhitekture i psihoanalize. Onako kao što Adolf Loos pokušava metaforičkim rentgenskim očima baciti pogled iza fasada i analizirati ono, naravno, sa gledišta arhitekture, ono što se zbiva iza fasada, tako Sigmund Freud isto tako metaforičkim očima analizira ono što se nalazi u ljudskoj svijesti. Kao da postoji imaginaran rentgenski aparat koji je kadar da prikaže sliku naše svijesti. Kakve to veze ima sa književnošću? Spomenuti Arthur Schnitzler je točno iste godine. To je slučaj, to je igra. To je igra slučaja. Točno iste godine kad je Sigmund Freud objavio svoju knjigu o analizi snova, jer snovi su zapravo psihogrami naše svijesti, ono što u budnom stanju sebi ne želimo priznati ili ne želimo uopće raspravljati o tome. To iz nas izlazi kulja, upravo se može reći, u trenutku kada smo izgubili svijest, društvenu i individualnu svijest, spavamo. Ali naš mozak dalje radi. I u slikama našeg mozga se mogu prepoznati neki znakovi onoga svijeta koga ni sami nismo kadri. I ako dakle razvijemo metodu s pomoću koje ćemo ući, kažem, kao metaforičkim nekim rentgenom, ući pod kožu ljudsku, kao što Loos želi analizirati ono što se nalazi iza vidljivih fasada, onda su zapravo te dvije stvari neobično srodne. I sada dolazi književnik Schnitzler koji iste godine, 1900. objavljuje pripovjetku koja je prevedena na bezbroj jezika. Samo ljudi dugo nisu shvatili da je ta pripovjetka zapravo književni analogon onome o čemu smo sada razgovarali. Arhitekturi, Loosova tipa i Freudovoj psihoanalizi. Jer Schnitzler prestaje biti u toj pripovijesti koja se zove Leutnant Gustl, dakle poručni Gustl. On prestaje biti pripovjedač u tradicionalnom smislu riječi. Njegov eksperiment je vrlo zanimljiv ako ga usporedimo upravo sa načelima psihoanalize. Ne razgovaraju više likovi i ne postoji ona instancija koja vam je svima poznata iz romana 19. stoljeća, recimo kad čitate Šenu. Postoji sveznajući pripovjedač koji kaže: dragi štioče, dragi čitaoče, sada smo se našli, ne znam, tu sa gospođom ovom ili onom ili groficom, tu smo u dvorcu, ali sad napuštemo to mjesto zbivanja i odlazimo na drugo mjesto. Prema tome, taj pripovjedač koji nas vodi kroz roman, on je neka vrsta konferencije, on je neki kao naš zabavljač koji svog imaginarnog čitatelja uzima za ruku i vodi ga kroz roman. Svega toga više nema, jer toga u životu nema. Je ta teza da treba prikazati ljudske misli onako kao što se nesređeno one zbivaju u našoj glavi, to je zapravo naturalistička teza
da u životu ne postoji taj imaginaran pripovjedač, nego postoje samo naša svijest, postoji naša mogućnost da komuniciramo. Mi možemo pokušati prodreti u tuđu svijest, ali u prvom redu smo mi sami sa sobom, sa svojom sviješću, moramo donositi svoje odluke. Tu se zbivaju one najbitnije stvari u našem životu. Tu osjećamo radost, tu osjećamo bol i reagiramo ovako ili onako na te svoje doživljaje. Ta se pripovjetka koja ima ključni karakter, jer u svim književnostima 20. stoljeća, od Amerike do Europe i Japana, imate velik broj romana koji su danas pisani na taj način. Ne smijemo više reći ispričani ili ispripovjedani, nego napisani na taj način, jer cijeli sadržaj romana nije ništa drugo nego psihogram. Čovjek koji je sam sa sobom, sa svojom sviješću. I to u jednoj dramatičnoj situaciji i zato njegova svijest tako intenzivno radi, jer misli počiniti samoubojstvo. Poanta je pripovijesti u tome što do tog samoubojstva ne dolazi, nego u zadnji čas se sve skrene na dobro. Ali čovjek je odlučio ubiti se i se naravno, znate, kaže se, ljudi koji umiru u zadnjim svojim trenucima doživljavaju sav svoj život još jedan put, kao u filmu, ubrzanom filmu. U nekoliko sekundi prođe sve kroz. To nije nekoliko sekundi, nego je to nekoliko sati, tako da on ima i vremena malo sređivati te svoje misli, ali to je za pripovjetka jedan takav velik imaginaran film jedne svijesti. Ispraviti, dakle, tu jednostranu sliku o Beču koja se javlja ili se javljala, recimo to opreznije, i u vrlo kultiviranih ljudi. Recimo, ako čitate Krležine, uzet ću samo taj jedan premijer. Ako čitate Krležine eseje u kojima se on dotiče fenomena iz austrijske kulture, naročito književnosti, onda ćete vidjeti da je Krleža, koji je mnogo čitao i mnogo putovao, imao zapravo jednostranu sliku o Beču. Kad god se okrzne Beča, onda je to upravo uvijek stereotip. Grad koji je površan, grad opereta, grad sladoleda sa šlagom i tako dalje, ili oni pisci o kojima onda piše. S jednom iznimkom piše sa mnogo respekta o arhitektu Losu. Ali kad se dotiče recimo Šniclara, kao da nije razumio, kao da nije vidio, velik pisac. Ali nemojte se nikada pouzdati u sudove velikih pisaca. Spomenut ću samo dva primjera. Ako čitate Tolstoja, njegove nebeletrističke, dakle nefikcionalne tekstove, onda ćete naići na esej koji je danas upravo smiješan. Napisao ga je velik, golem književnik koji je itekako znao što je književnost. Ali kad poslušate Tolstoja, onda biste morali reći, ako mu vjerujete, onda biste morali zaključiti da je Šekspir vrlo loš, čak beznačajan dramatičan. A nedavno, prije 10 godina, veliki argentinski pisac, jedan od klasika, danas već klasika svjetske književnosti, Borges, je u jednom intervju rekao, pitali su ga da li je Proust, s kojim smo počeli, da li je Proust na njega utjecao, on je rekao, ni za Boga. Proust je najdosadniji pisac koji je ikada živio. Drugi se klanjaju i dive Proustu, a on, kaže, dosadan i nezanimljiv. Prema tome moramo biti vrlo oprezni. Moramo biti čak i oprezni kad čitamo Krležine eseje. Kad čitate Filipa Latinovića, divan roman, rekao bih najbolji hrvatski roman ikada napisan. Kolega Fabrio je negdje se približio tome. Moram to reći jer je vježbanje života, moram mu se vratiti komplimente, a ne samo zato što je to pristojno da se komplimenti vraćaju, nego zato što želim reći istinu.
Vježbanje života je jedan od najboljih hrvatskih romana, a Filip Latinović za sad još uvijek vodi. Ali to je romanopisac, to je pripovjedač Krleža. Kad Krleža govori kao eseist, onda ga morate čitati sa mnogo, mnogo opreza. I na posljedku, i to smo već i sad zaista završavam, treći motiv te knjige, spomenuo sam vezu između te knjige i knjige Duh impresionizma i secesije, i to je knjiga o Hrvatskoj moderni. Smatrao sam da je teško govoriti o hrvatskoj književnosti toga razdoblja, a naročito o zagrebačkoj moderni, ako se ne pozna bečka moderna. Ne želim time reći da su Hrvati samo preuzimali, da su samo ponavljali ono što se zbivalo u Beču, ali postoje fenomeni koji se mogu opisati ovako. Ne postoji samo takozvani utjecaj. Netko je čitao, A je čitao djelo drugog pisca, označit ćemo ga sa B, i potpao pod njegov utjecaj. Ali postoje nešto što zaokuplja ljude, duhovne ljude određenog vremena. U isto vrijeme se mogu u raznim glavama roditi iste ideje. Pogotovo kad onda dolaze još i određeni poticaj. I to veliko duhovno okružje u kojem smo mi živjeli, u kojem su naši preci u Zagrebu živjeli i stvorili divna djela od Matoša pa do Nehajeva i do mladoga Krleže, jer on još pripada ali tom razdoblju moderne do kraja Prvog svjetskog rata. Sve to ćemo bolje razumjeti ako imamo na umu ono što se zbivalo u evo, toj evropskoj metropoli u Beču. To je treći motiv knjige i s time želim i završiti. I hvala vam na pozornost. Zahvaljujem gospodinu doktoru Žmegaču što nas je ovako malo provodao po, da tako kažem, kroz literaturu preko svih ostalih umjetnosti koje su u dodiru s književnim djelima. I mislim da ćemo sigurno naći još neku priliku da vaše bogato književno iskustvo i čitalačko, ne ovako baš receptivno kao što je to napravio profesor Fabrio, nego da na jednoj tako visoko stručnoj razini kojoj mi baš nismo previše dorasli, to moram priznat, makar sam ja završila komparativnu književnost i kroatistiku. Mislim da je ta razina ovdje samo jedan primjer, još jedan dokaz da mi ne moramo previše pričati kako ćemo mi dostići Europu, jer Europa može to lako naći kod nas što je može interesirati. Zato zahvaljujem i drago mi je što je to upravo bilo ovdje u Slatini, gradu koji ima svoju građansku prošlost, ima svoj građanski identitet koji je sigurno već ostvaren ranije, kojega ne treba negdje u prošlosti tek u budućnosti ostvarivati, nego ga treba samo slijediti. Ja bih ovdje još zamolila članove radnike iz 71. godine, koji su još članovi Matice Hrvatske, da ovdje za njih pripremljene knjige uzmu. I molila bih predstavnike knjižnica slatinskih škola i škola na području Slatine, Čađavice, Nove Bukovice, Mikleuša Vočina, da uzmu isto tako pripremljene knjige koje je Matica Hrvatska o svojoj obljetnici osnutka ogranka poklanja. Ja bih samo pročitala gospodu članove iz 71. i zamolila ih da uzmu knjige Antuna Knapića, Tomislavu Elijaš, Ivana Cukora, Ivana Levara, Vicka Filipovića, Josipa Ostrošića, Anton Šimeka, Gabriela Dombaja, Stjepana Kolomaza, Franju Nemeta, Dragutina i Beatricu Žilavi, Ivu Krehulu, Pavla Čačića, Ivana Prevendara,
Josipa Škrleca, Ljerko Ranteš, Mariju Turkući, Miro Oberan, Mariju Vrkan i Juliusa Roštaša, te Sunčanu Turk, koja je naš najmlađi član, suradnik i koja je svojim glazbenim nastupima u više programa pokazala da Slatina ni po mladim ovim talentima glazbenim nije provincija. Osim toga, kao što je uobičajeno na predstavljanjima knjiga, knjige su na prodaju i to uz veoma veliki popust, tako da im je cijena 110 kuna, inače 180, jesam dobro rekla. Normalno, gospodin Žmegač će biti toliko dobar da će knjige potpisati. Hvala vam svima koji ste došli. Ali ja bi ipak uručila osobno svim članovima knjige. Ja sam rekla da dođu uzeta, nisam rekla da neće... Ja sam predao. A Filipović Vicko. Vicko Filipović, proštala sam. Pa evo, jesam, to ti pa. Ne, ja molim Vicka dva puta. Pa, naravno. Ja se sjećam. Naravno da se sjećam. Učinio se. Kolega ovaj, učestvim. Nema, doćemo.